Krećemo na putovanje na kojem ćemo saznati što je to medijska pismenost i zašto je ona nužni preduvjet slobodnom življenju i pripadanju društvu u kojem živimo. Ovo je Jack i kao većina djece koja odrastaju u današnjoj Europi poprilično je stručan u korištenju modernom tehnologijom. Na Facebooku, Twitteru i Skypeu osjeća se kao kod kuće, što na kraju rezultira time da on podučava svoju obitelj kako se koristiti društvenim mrežama. Poput upravljanja preko oceanskim brodom, svladao je tehničke vještine i sposoban je prilagoditi se okolišu koji se jako brzo mijenja. S druge strane oceana postoji prekrasan otok mogućnosti i slobode, gdje su stanovnici sretni kada su u pitanju mediji mudri. Ali, je li Jack svjestan da ukoliko želi doći do otoka, on prvo mora dobro poznavati jake struje koje se nalaze ispod površine vode? Moćne sile koje se nalaze u pozadini medija kojima se svakodnevno koristi. Informacije koje kontrolira nekoliko moćnih tvrtki, prikriveno oglašavanje, manipulacija fotografijama, lažni identiteti itd. Srećom, luk, sijavi, avatar pomoći će Jacku postati svjesnim tih sila i spoznati kako prvo mora razviti sposobnost kojima će propitivati način na koji se služi medijima i tehnologijom. Vještine koje će mu pružiti mogućnosti izbora iziskuju informirane odluke i komunikaciju s drugima. Ovo je avantura koja će transformirati Jacka i učiniti ga medijski mudrom osobom. Prvi korak ka doticanju ove magične zemlje posjedovanje je snažnih tehničkih vještina. To je brod koji će ga voditi kroz ovo putovanje. Kao što znamo, Jack je stručan na ovom području i vrlo brzo izgradi brod. Lux mu pokazuje da u drugim krajevima svijeta postoje djeca koja nemaju pristup računalu ni internetu. Oni jednostavno nemaju priliku naučiti osnovne tehničke vještine. Brodovi nisu napravljeni da bi stajali privezani za kop. Jack se osjeća spremnim krenuti u avanturu. I kreće. Naš javi junak upita Jacka je li se ikad pitao što leži ispod površine vode. Lux objašnjava da iako je većina bića koja žive ispod vode bezopasna, postoje i ona s kojima treba biti oprezan. Primjerice, kada tražiš nešto pomoću tražilice Google na internetu, znaš li da tvoje pretraživanje obuhvaća i rezultate koji nisu povezani s pojmom koji si pretraživao? Zašto se to događa? Još jedan primjer. Svakodnevno postoji veliki broj vijesti, no samo se mali dio emitira na televiziji. Ko je? Tko ih bira? Zašto? Teško je razumjeti kako ove struje guraju naš brod u raznim smjerovima. Jack biva jako iznenađen slušajući ove stvari i shvaća da mora ostati fokusiran i nastaviti ploviti prema mjestu na koje zaista želi stići. Sunce sja, a putovanje se nastavlja. Uskoro susreću još jedan brod. Posada izgleda prijateljski i začudo čini se da znaju sve o Jacku. Pokušavaju ga uvjeriti da mu je potreban novi brod kako bi stigao na otok i žele mu prodati super brzi motorni brod. Jack okljava i traži pomoć od Luxa. Misliš li da zaista trebaš novi brod, Jack? Jack zna da je brod koji je sagradio dovoljan za ono što želi postići i siguran u sebe otplovi dalje. Drugi se brod približava. Ovaj su put to očito gusari koji mu ponovno pokušavaju prodati stvari koje mu nisu potrebne. Kako Jack uči na koji način prepoznati gusare, tako postaje svjestan da se nalaze svuda oko njega. Svakodnevno smo izloženi stotinama oglasa. S povećanim samopouzdanjem, Jack neće dopustiti da ga ove varalice prevare ili da mu se nađu na putu. Nema šanse. Pametniji je od njih i ima svoje oružje. Odlučnost i sposobnost da se proispituje prije nego što donese odluku o tomu što je za njega najbolje. Ali ima još stvari koje Jack mora naučiti. Uskoro u daljini vidi nešto što izgleda kao da netko moli za pomoć. Primakne se bliže i u trenutku kada je htio pružiti ruku kako bi pomogao, uoči opasnost. To nije ono što je on mislio da je. Zna da se mora čuvati od lažnih identiteta. Teško je prepoznati što je stvarno, a što nije. Jack stječe povjerenje u sebe i počinje vjerovati vlastitim prosudbama. Lux se smješka, a Jack ubrzava brod. Odjednom nebo postane tamno i počne snažna oluja s grmljavinom. Jack shvaća da tijekom njegova putovanja postoje i elementi na koje on ne može utjecati, kao što je vrijeme. Ovi vanjski faktori očigledno određuju smjer putovanja. Ako su medijska politika i obrazovni sustav dobri, izglednije je da će putovanje proći glatko. Dok se bori da ne potone, upravljajući brodom u oluji, ugleda splav na kojoj se nalazi mala djevojčica. Ona je prepuštena na milost i nemilost valovima. Mora joj pomoći. Uspjeva je spasiti i ukrcati na svoj brod.
Ona objašnjava da je otamo od kuda potječe nemoguće vidjeti brod i da ne postoji drvo od kojeg bi se izgradio brod. Osim toga, gusari imaju potpunu kontrolu nad morem, a veliki morski psi nasrču u vodi. Ona je oduševljena spoznajom kako brzo mogu ploviti, kako je voda bistra i kako jasno mogu vidjeti horizont. Jack je ponosan i zadovoljan jer može podijeliti s njom sve što je dosad naučio na putovanju. Sad kad su zajedno, suradnja i timski rad olakšavaju ovo putovanje i privlače samo dobre stvari. Uključivanje, povezivanje i aktivna uloga u životu učinili su da se ovo dvoje djece osjeća odlično i jako kreativno. Mediji nude takve izuzetne prilike i čine život lakšim i prijatnijim. Sada su krenuli u pravom smjeru, znajući da postoji još mnogo drugih ljudi koji su na istom putovanju kao i oni. Napokon stižu. Jackova se perspektiva proširila, postao je svjestan sila i elemenata koji ga okružuju. Stekao je sve potrebne vještine i postao je medijski mudar. Zavirio je duboko u sebe da pronađe samopouzdanje i osjećaj radoznalosti, koji će mu uvijek biti unutarnji kompas. Lux čestita i jednom i drugom, te im daje značke kao suvenire s njihova putovanja. Postavlja još jedno pitanje Jacku. Što će raditi kada se vrati kući? Jack odgovara da želi pričati svim svojim prijateljima i obitelji o svojoj avanturi. Želi podijeliti svoje iskustvo sa što je moguće više ljudi. I naravno, želi planirati svoju sljedeću avanturu. Čuvši ove riječi, Lux se smješka. Misija je ispunjena i on nestaje.